Emisija Biciklizam HR u suradnji s Kindle Sportom nagrađuje gledatelje i Facebook fanove. Naš nagradni natječaj vrlo je jednostavan. Postanite fan na Facebook stranici Biciklizam HR i na naš zid postavite vaše fotografije. Dvije su kategorije u kojima se možete kandidirati. Prva se odnosi na sportsku fotografiju, druga kategorija odnosi se na biciklističke staze, odnosno na vožnju u urbanom okružju. Pobjednik sportske kategorije u narednoj emisiji dobit će kompletan dres Hrvatske biciklističke reprezentacije proizvođača Bicycle Line. U urbanoj kategoriji pobjednik će dobiti praktičnu i vrijednu abu skacigu. Pošto je od sada naša emisija na rasporedu svaka dva tjedna umjesto svakih mjesec dana, nagradnu igru ćemo razdvojiti na dva dijela. Danas ćemo tako proglasiti najbolju urbano-rekreativnu fotografiju a u sljedećoj emisiji odabrat ćemo najbolju sportsku fotografiju i tako redom. Nagradu u urbano rekreativnoj kategoriji osvojio je Marijan Crnjac iz Požege s fotografijom prometnog znaka postavljenog nasred biciklističke staze. Željeli bismo najme govoriti i o biciklističkim stazama izvan Zagreba, pa je ova fotka iz Požege sjajan primjer stanja u drugim gradovima. Šaljite nam i dalje svoje fotke na našu Facebook stranicu. U sljedećoj emisiji odabrat ćemo najbolju sportsku fotografiju.